Slava premijerno poručuje Budi mi dobro. U susret objavi novog studijskog albuma Osmog putnika, rock'n'roll se kući vratio. Teo Grčić otkrio novi singl te buduće planove. Jurica Pađen i Aerodrom predstavljaju novi singl Živjeti svoj san. Tvoje riječi nisu ono što me dira, tvoje riječi nisu ogledalo mog mira. Usne kažu polako, tijelima žuriš, osjećam da nam lako vrijeme curi. Ti si tu kada nikog nema, briše suzu, mokar obraz bi htjela. Ti si tu, dišeš isti zrak, ne čuješ oluju, gromove i vjetar. Singlom Tajna u suradnji s glazbenom divom Doris Dragović, Osmi putnik najavio je objavu novog studijskog albuma Rock'n'roll se kući vratio. Zadnji album Osmog putnika koji je izašao je prije 10 godina izašao. Znači on je, pjesma Tajna je naslovna pjesma sa zadnjeg petog albuma Osmog putnika, pošto je ovo The Best album, mi smo nju opet snimili, naravno u novoj obradi. Osmi putnik osnovan je 1985. godine. Obilježio je hard rock scenu bivše Jugoslavije. Novim albumom predstavljaju svoje najveće pjesme, ponovno snimljene u novim aranžmanima. Jer u stvari su fanovi jako puno tražili kad ćete snimiti stare pjesme u novim obradama i to. I onda smo se mi potrudili da to njima i damo i sebi omogućimo da nam je to novo i drago slušati.
U najavnom singlu Tajna Doris Dragović dijelila je mikrofon s Julianom, koji je u današnjoj postavi benda preuzeo ulogu pjevača. Dakle, dobrih zadnjih 5 godina tražeći pjevača novoga za bend, sa Julianom sam puno pričao, razgovarao o svemu tome i konačno privolio ga da bude član Osmoga putnika. Doris je veliki dobitak za nas. Znači, Doris je krasna žena, ona je veliki profesionalac. Znači, ona je od trenutka kad se ja nju pita, malo sam morao s njom razgovarati o svemu tome da ona dobije dojam kakva je ta pjesma i u stvari je ušla u to sa velikom pažnjom i ono, ne znam šta bi rekao, to je stvarno profesionalac par excellence. Današnji zvuk Osmog putnika razlikuje se od nekadašnjeg, a 15 pjesama na albumu obilježio je heavy metal glazbeni izričaj. U današnje doba ljudi mogu ploču ili album snimiti na digitalni način, tako reći, u sobi. I da produkcija bude izvanredna i dobra. Tako da smo mi uspjeli, ja mislim, dobiti ovu novu vrstu zvuka u heavy žanru koji se nama jako sviđa i tako da vjerujem da će to ljude zainteresirati na novi način. Kako Osmi putnik zvuči uživo, uskoro ćemo provjeriti na koncertima, a do tada možemo uživati u studijskim snimkama s albuma koji će sutra biti objavljen na CD-u te streaming servisima. Ne znaš ko sam ja. Nakon pjesme Šav, kantautor Teo Grčić predstavlja novi singl Ne zaboravljaj. Glazbu pjesme skladao je uz Hrvoja Domazeta, koji se pobrinuo i za aranžman, a stihove je napisao sam. Nekad mi se desi da mi doslovno padne jedna fraza na pamet i čak imam neku melodiju već u svojoj glavi kad krenem pisat. I dosta mi je samo taj jedan početak. Nekakva nasumičnost, ono, trenutna neka inspiracija, to uvijek polazište. Kasnije je samo ulazak u dubinu, promišljanje i slaganje tih riječi. Je. Pjesmu Ne zaboravljaj prati video spot snimljen u jednom danu na više lokacija u Splitu, u režiji Vatroslava Divića. Uz nadolazeće pjesme, singl planira uvrstiti na svoj studijski album Promjenac. U principu smo negdje na pola albuma sada. Mislim da će sadržavati tako nešto oko 10 pjesama. Ima sad dosta planova, sad sigurno na par pjesama radim, ima i nekakvih ono, baš velikih imena iz regije koji su se zainteresirali za tekstove koje ja pišem, tako da nije isključeno da će završiti ponekad pjesma i tako kod nekakvih puno poznatijih ljudi nego što sam sam. Pa evo, jednog dana nadam se da ću ja biti u toj nekoj poziciji i na toj nekakvoj level. Uz rad na albumu Teo ima još glazbenih planova. Vidit ćemo što će se događati sa Dorom. Volio bi se pojaviti, volio bi se okušati i tamo. Vjerujem da danas da se previše nekako i mladi i nekakvi novi izvođači orijentiraju ka zapadu. Približio bi to nekoj formi da se insistira na tome da svaka država predstavi neku svoju emociju, neku svoju kvalitetu, nešto u čemu je jaka. Ja. Pa evo, probat ćemo pa ćemo vidjeti šta će biti. Lijepo što nas veže, nemoj da ti dušu steže, što mi ostavljaš u očima, samo daj, gdje god ruke da ti bježe, neću da ti bude teže, znaš da nisam čovjek taj. Nakon objave pjesme i video spota Ima li to kraja, Jurica Pađen i Aerodrom predstavljaju novi singl Živjeti svoj san, shvaljenog studijskog albuma Dnevni rituali. Pa mogu reći, evo, da se kucnem u drvo. Živim svoj san jer radim posao koji više nije ni posao, nego je život. Znači, radim nešto što je dalo smisao mom životu. Glazbu i stihove pjesme potpisuje Jurica, dok iza aranžmana stoje svi članovi Aerodroma. Ja kroz tu pjesmu kažem zapravo
čovječe, sad je vrijeme, za 10-20 godina kad pogledaš iza sebe, nećeš moći promijeniti ovo što je sad. Znači, nikad ne možeš sve zadovoljiti, pa onda zadovolji sebe. A kad si ti zadovoljan, automatski je i svijet bolji. Ima jednog stanovnika koji je zadovoljan, koji je u pozitivi i drugo, određeni broj ljudi će također to prihvatiti. Uspjeh je nešto koje pripada ljudima koji su se usudili ići za svojom vizijom. Znači, želim reći, a ja sam isto takav, želim reći ovoga, ljudi, ne bojte se sanjati, ne bojte se ostvariti svoj san, jer u životu nema reprize. Znači, sad ili nikad. Jurica Pađan i Aerodrom svirkom uživo zatvorili su našu ovogodišnju Garden Live priču, a u spotu za novi singl korišteni su kadrovi snimljeni tijekom njihovog nastupa. Thank you.